29. lipnja svake godine crkva slavi svetkovinu dva duhovna velikana prve crkve, to su Sveti Petar i Pavo. Svaki od njih dao je određen doprinos širenju Božje riječi onoga vremena u kojem je Krist utemeljio svoju crku. Nakon uzašašća Isus povjerava svojim učenicima širenje evanđelja širom svijeta, na duhove rađa se crkva, apostoli primaju potrebnu snagu i nastavljaju dijelo svoga učitelja. Sveti Petar je jedan od prvih Isusovih učenika. Osobno ga je pozvao Isus Krist da ga slijedi. Petar ostavlja mreže i počinje slijediti učitelja nad učiteljima. Samo Petar zna kakva je to bila snažna sila koja ga je povukla, da ostavi sve i pođe za Isusom. Prati Isusa na njegovu putu tri duge godine. Za to vrijeme sluša i uči od svoga učitelja. Za to vrijeme svjedok je velikom broju čudesa, ozdravljenja, ustajanje od mrtvih, isterivanja zloduha. Nakon svega toga Petar biva upitan tko je za njega i ostale Isus Krist. Petar odgovara, Boži sin, Mesija. Petar je spoznao u Isusu Boga. No, ubrzo, nakon što Isus bio uhićen na veliki četvrtak, Petar se pred ljudima stidi Isusa i niječega. Petar je s jedne strane divan čovjek, a s druge strane vrlo slab čovjek. No Petar, za razliku od jude i kaje se odmah za svoje grijehe. Juda ne vjeruje u oproštenje grijeha, ne vjeruje u snagu Božjega milosrđa. Petar se iskreno kaje, on plače, on zadobija oproštenje i nastavlja živjeti za Isusa. Živio je toga trenutka do kraja svog života kao Isusov gorljivi učenik. Ostavio nam je svoju riječ u svojim poslanicama, on zaista voli Isusa i sve čini za njegovu stvara, to je navještanje evanđelja. Petar je odušeljen evanđeljem. Sveti Pavo je bio tražitelj Boga. Mislio je da ga je našao jer je kao farizej ispunjavao zakon, vršio je zapovjedi. Bio je uvjeren da je zakon svetinja nad svetinjama i zato ga je branio. Da, bio je krepostan, ali mu je jedno nedostajalo, poznavanje Isusa, ljubav prema Isusu i ljubav prema čovjeku. Nije susrao Isusa za svoga života. Ipak Isus mu se objavljuje na putu u Damask gdje Pavao doživljao obraćenje. Od tog trenutka on vjeruje u Isusa i nastoji činiti volju svoga učitelja. I njega vodi duh Boži, ali na drugu stranu. On ide poganima, on postaje učitelj drugih naroda išao je od sela do sela od grada do grada nije se bojao nikoga sve je nevolje hrabro podnosio nije se dao vezati ni za jedno mjesto kad god bi došao u novo mjesto propovjedao bi navještao bi okupio bi oko sebe prve vjernike nastavio ih je poučavati i bi službenike koji su nastavili činiti ono što je on započeo. Potom bi otišao na drugo mjesto. Tako se crkva širila munjevito i po svetom Pavlu. Nije se vezivao ni za mjesta ni za ljude. On je svjetski putnik i on ima samo jedno na pameti jer je u njemu gorljivi duh Boži. Svima navjestiti evanđelje, a to je da je Isus živ, Isus je uskrsnuo isus je pobjednik nad smrću petar i pao su toliko voljeli isusa i toliko su bili zagrijani za njegovu stvar da su bili spremni sve podnijeti na kraju su zaista podnijeli mučeništvo i smrt njihovi neprijatelji nisu mogli iz njih izvući ljubav prema bogu ljubav prema istini i pravdi dali su život za ono što je jedino vrijedno sada su pak u nebu, kao prostavljeni vjernici, sada su kraj Isusa koji ih je pozvao u svoju službu, a oni su se odazvali. A mi, gdje smo mi, kako mi stojimo u odnosu prema Isusu? Ima li u nas gorljiva duha? Ima li ljubavi u nama prema Isusu? Jesmo li ga upoznali? Jesmo li spremni o njemu svjedočiti? Jesmo li spremni dati život poput Petra i Pavla ako zatreba za Isusa? Mislim da nismo. Na veliku žalost kršćanstvo je na umoru, pogotovo u Europi. Kršćani nisu više voljni se dočiti za Isusa. Mnogi su se predali bez ikakve borbe. Mnogi su zavedeni zbog utjecaja drugih vjera i religija. Mnogi su sebi stvorili nove bogove. Lažni bog koji je danas uzeo najviše maha je komocija. Dobro nam je, imamo sve što nam treba. Ako nemamo, mi ćemo se čak preseliti u drugu zemlju samo kako bismo imali još više. Međutim, naše potrebe će biti sve veće i veće te ćemo sve posvetiti stjecanju novca. Sve ćemo zbog njega staviti na kocku. Zbog njega raspadaće će se naše obitelji, zbog njega izgubit ćemo vjeru u Boga i u crku nećemo više ići, niti primati svete sakramente. Zbog novca nećemo imati vremena za svoje bližnje. Sav taj novac pružit će nam određeno zadovoljstvo, ali sreću neće. Sav taj novac, ako ga ne potrošimo, na času smrti ostavit ćemo drugim ljudima. Zbog svog tog novca mi ćemo praznog srca doći pred Boga na času smrti. Isus je htio biti siromašan. Isus nije htio biti navezan ni na jednu stvar. On je bio najslobodniji čovjek. Takav čovjek ima veliki mir i veliku radost. Mi pak mislimo da je sreća u materijalnome i u osobama. Zaboravili smo da je sreća u Bogu i da je Bog u nama. Svima nama trebaju biskupi i svećenici poput Svetog Petra i Pavla. Dosta nam je više biskupa i svećenika koji će živjeti samo za sebe, koji će biti poput najamnika, koji će gledat samo svoj interes, koji neće živjeti za narod, koji će se iz dana u dan debljati jer će izabrati komociju, a ne žrtvu. Umjesto klanjanja pred Presvetim sate će Provoditi pred televizorom, internetom, ispijajući kavu uz isprazne razgovore. Vremenom će izgubiti svaki sveti žar za duše. Izgubit će hrabrost i odvažnost. Postaće prazni iznutra. Prestaće se moliti i ispovjedati. Neće više imati osjećaj za narod koji je uvijek u velikim potrebama. Kuda idete danas, vi biskupi i svećenici? Zašto ne idete svi putem apostola Petra i Pavla? Zašto idu samo neki? Svaka im čast i hvala. Zašto nam svima nije u misima gospodin Isus Krist? Zašto smo svi dopustili da nas obuzme duh ovoga svijeta? Ugledajmo se svi skupa danas na ove svece koje slavimo. Danas, umjesto bespodnog kritiziranja jednih drugih, pa i biskupa i svećenika, umjesto psovke i ogovaranja istih, molimo za sve te ljude. Molimo da slijede Isusa i da budu čitajim srcem uz Krista, najboljeg učitelja. Molimo da ih prosvjetli duh sveti. Molimo da se trgnu, da se probude, da se posvete. Budimo im na raspolaganju za razgovor za brisanje njihovih suza i uz Petra i Pavla su bili prijatelji živjeli su svi jedni za druge plakali skupa radovali se skupa to su bili pravi kršćani to su pravi uzori molitva svetom petru i pavlu bože tvoje sin blaženom petru udijelio ključeve kraljestva nebeskog a po svetom pavlu proširio svoju radosnu vijest širom svijeta. Molim te, zaštiti narod svoj koji se pouzdaje u zagor tvojih apostola, svetog Petra i Pavla. Sačuvaj ga, ojači vjerom, utješi nadom, obaspi ljubavlju i obranom vječnom. Po Kristu gospodinu našem. Amen. Molitva Svete Male Terezije za svećenike. O Isuse, vječni veliki svećeniče, sačuvaj svoje svećenike u svome presvetom srcu, gdje im nitko ne može nauditi. Očuvaj neokaljanim njihove posvećene ruke koje svakodnevno dodiruju tvoje sveto tijelo. Očuvaj čistima njihove usne, koje su crvene od Tvoje predagocene krvi. Sačuvaj čisto od svega zemajskoga njihovo srce zapečaćeno uzvišenim znakom Tvog slavnog svećeništva. Neka rastu ljubavi i vjernosti prema Tebi i štiti ih od zaraze ovoga svijeta. Snagom pretvorbe nad kruhom i vinom daj im i snagu pretvorbe nad srcima. Blagoslovi njihov rad bogatim plodovima i podari im krunu vječnoga života. Amen.